ono što mi jesmo napravili definitivno sa muzeom iluzija mi smo izabrali investicijskog bankara koji će nas zastupati u procesu prodaje a i jesmo započeli znači, sa svim pripremnim radnjama koje morate napraviti da bi jedna takva firma mogla uopće izaći na tržište ali ono što gledamo znači, je naravno jako bitno što je nama bitno kao investitoru na a naravno da ostvarimo što bolji povrat ali isto tako da vidimo znači, gdje je taj novi kupac i šta želi raditi sa, sa muzeom. ono što mi vidimo kao sadašnji vlasnik je da firma ima strahoviti još velik potencijal rasta i u americi i u zapadnoj Evropi, a ono što vidimo kao neki totalno novi engel za, za, jedan totalno novi muzej iluzija je, dalek daleki istok, odnosno Kina i sve, sve zemlje dalekog istoka. Drage dame i gospodo, dobar dan i dobrodošli u još jednu epizodu Liderova podcasta. Ovo je još jedna od onih epizoda koja se stvarno dugo krčkala u loncu. S nama je Slaven Kordić, partner u Invera Equity Capitalu. Slavene, dobro nam došao u goste do hvala do, još bolje te našao ne dugo smo dugo smo kao što si rekao ovaj organizirati ovaj podcast pa a, baš mi je drago da sam evo danas ovdje s Evo, Slavena je stvarno teško ulovit s obzirom na sve što se događa e, s njihovim investicijama i akvizicijama i, i sa stvarno sjajnim rastom počevši od muzeja iluzija prvo ali nakon toga je evo naj, najnedavnija akvizicija ako se ne varam ona u entrio yes. uh, tu je i marles u sloveniji tu je kompare u hrvatskoj neke od njih vidimo da osvajaju nagrade na danima komunikacije za najbolji marketing yeah. uh, S druge strane muzej iluzija ne vidimo možda na natjecanju ali zato ga vidimo u bilo kojem gradu <laughs> yeah. u kojem se nađemo um, koji su trenutni trendovi u pravi tekviti i kako se vi kao Invera pozicionirate u njima? Tu je teh, AI, ESG, puno yes. je svega. Yes. A šta će diktirati uspjeh? Um, pa ovako, znači moramo, moramo razdvojiti, znači, moramo reći da nije isto da li imamo znači, fond u ne znam, Americi ili imamo fond u zapadnoj Europi ili istično, centralno istočnoj Europi ili kod nas na Balkanu. Ne? Um, drugim riječima, firme koje duže poznaju prave tekviti kao instrument, a su se su se zapravo otišle su dalje tako da zapravo na razvijenim tržištima vi imate fondove koji su itekako specijalizirani se za neke stvari koje ste rekli znači ulažu samo u AI ili ulažu samo u fintech i tako dalje es druge strane mi pokrivamo tržište koje je premalo za jednu takvu specijalizaciju tako da većina fondova koje ovdje radi jesu sektor agnostici takozvani međutim unutar toga ono što mi volimo raditi je zapravo naći dobar proizvod koji je skalabilan i kojeg možemo zapravo izvesti s područja, ne znam, ili, ili Jugoslavije, paneuropski ili eventualno globalno kao što smo to napravili sa muzejem iluzija. I tu zapravo u tom dijelu mi vidimo nekakvu svoju konkurentnu prednost. To je nešto što mi volimo raditi i što namjeravamo i dalje raditi. Kolika je tu razlika, evo sad kad govorimo o skalabilnosti, o svijetu pravi tekvitija, pa ajmo reći da govorimo samo o Balkanu, skalabilnost u smjeru B2B-a i B2C-a. Uhum. Da li je tu B2C jednostavno puno bolja opcija? Pa mislim B2C je znači morate imati dobar proizvod, komunicirati taj proizvod i biti prihvaćen od krajnjeg kupca. Uh, i onda ako to naravno krajnji kupci prihvate to može se dogoditi eksplozija ne uh, tako da mi recimo volimo biti C biznise međutim oni isto tako su puno intenzivni u kontekstu nekog marketinga uh, puno, su, uh, puno su intenzivni u iznalaženju ja bi rekao uh, pravog kadra koji je potreban za tako nešto posebice ako znači dolazite ili počinjete iz regije hrvatske slovenije bosne ili srbije i onda idete znači van znači iskustva odnosno uh, funkcionalna znanja koja mi tražimo su zapravo na ovom, teritoriju dosta deficitarna. Tako da u konačnici često se zna da dogoditi da ta znanja moramo i uvesti. Primjerice u kontekstu Mudeja iluzija, prvi ja bih rekao Puš smo napravili sa lokalnom ekipom, to su znači bili osnivači, nakon toga je došao profesionalni menadžment, CEO je bio amerikanac, nakon toga, nakon toga CEO koji je odradio svoj dio posla u kontekstu razvoja firme do određene točke, sada smo uzeli novog CEO-a, odnosno ceo koja je isto tako iz Amerike. Tako da mi jednostavno tražimo osobu koja može popuniti ono što vidimo da u tom trenutku firmi treba za tu brzu ekspanziju. Brza ekspanzija, odmah mi na pamet padamo za iluzija, to je stvarno jako globalan brend, postao yes. u relativno malo vremena, to je šta, tri godine prije, tri godine... Ste... Tri godine i dva mjeseca, evo da, sa današnjim danom. I sada ja se tu krenem uopće čudit stvarima koliko su mi fascinantne. Bili su nam, bili su nam u gostima već dečki iz Muzeja Iluzija, tako da znam da si, da si to pogledao. Ali meni je fascinantna priča da je to bio stvarno mali brand s velikim potencijalom od dvadesetak ljudi. Yep. Na kraju danas je koliko? Preko 500 ljudi, ja mislim. Ili... Je, sad je preko 500, mislim do kraja godine, odnosno samo je sljedeći kvartal, prvi kvartal sljedeće godine, 19, već je trebalo biti oko 800. Svaka čast. Da, brzo, brzo rastimo. I koje lekcije ste to naučili kad je, kad je u pitanju globalno širenje brenda? Pa, meni osobno, na, na, ja bih rekao najluđa stvar a, kod toga je da, da koliko god imamo ludu viziju, a, da, je ono, da, da se zapravo ona može ispuniti. Ne? Znači, naša vizija je bila da mi zapravo sa hrvatskim brendom odemo u Ameriku i učimo amerikance o zabavi. I to se ovaj pokazalo ispravnom strategijom i to se pokazalo znači, da je proizvod dobar, da je doopće, da je super prihvaćen na, na, na američkom tržištu i na to smo zapravo jako, jako ponosni. Ono što s druge strane se onda dešava, a to je da a, vrlo, vrlo često a, znači za svakog uspjeha stoji jako puno izazova ili problema s kojima se morate suočiti. Ali ono što je zanimljivo je da ja bih rekao sva ekipa koja radi s nama zadnjih teh tri godine, bilo to znači da su to founderi, bilo da su to iz ekipa iz Muzeja Luzija ili ljudi iz Invere koji rade na tom projektu kojima svi, by the way, dajemo ono huge shout out ove, za, za zadnje tri godine što su napravili svima ono kudos od srca, a, da zapravo imamo Uh, da, da, da u biti da, da možemo uh, što se tiče znači, problema uh, u naravi zapravo da vidite uh, da, da svi oni su pot, da su oni rješivi. Znači da kroz, kroz neki period kojim se su, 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 suočavate sa nekim stvarima koje su prije mislili da su nepremostive odnosno da ste i premostili otišli dalje i evo isfurali, isfurali smo priču ono, na, na Američki kontinent i učimo Amerikanci zabavio. Tako da malo, malo nije ne, ne zvuči skromno, ali, ali mislim nije da, baš uobičajeno. Da ali nije uobičajeno, pa evo dosta smo ponosni na tom super evo i baš kad smo kod toga globalno tržište da li bi rekao da je s amerikancima ipak najzabavnije radi da li je to san snova svakog čovjeka koji radi u pravi tekviti i razvija kompanije s globalnim potencijalom žele li svi zapravo doći na, na vrata američkog tržišta uh, pa ja moram reći ne, teško mi je govoriti za druge ali ono što mi uh, definitivno u inveri vidimo da je to apsolutno najbolje i najpotentnije tržište na svijetu i da gledamo apsolutno da svaka naša investicija a ako, ako naravno to moguće, ako to dozvolivo, da, da ima neki American Angle, odnosno da napravimo potencijalno ubrzo još jedan transatlantski dil kao što smo napravili sa Muzejom Iluzija. Da mislim da niste jedini. E, meni su mimo pravi tekviti svijeta vrlo zanimljive franšize, što opet, opet se nekako ispaja s Muzejom Iluzija, yes. sve priče vode u taj Muzej. Da. E, ali evo s Andrijom čolakom često kad, kad pričamo o tome kakav brend treba biti, biti da bi imao globalni potencijal, on a i njemu slični uvijek. Se zapravo referiraju da čim se brendovi grade da je, da, da je nešto o čemu moramo misliti već na početku je da se jednog dana zamišljamo u Americi. Ja. Tako da. Da, i mislim, ta, ajmo ja reći, franšiza je kao, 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 instrument širenja, je fenomenal. Znači, ono što ja reći, šta vi trebate imati za franšizu, trebate imati proof of concept, znači morate ljudima moći pokazati da imate nešto uspješno. Tada ljudi često pitaju, je li ja mogu dobiti za to franšizu? I ono što se dešava sa franšizom je da zapravo mogućnost širenja je jako brza, bez velikih kapitalnih ulaganja. Tako da, ono što, ako se vratimo na priču Muzeja Luzije, ono što su roku i tome napravili, znači to u trenutku bez novaca je to apsolutno bio najpametniji način kako širiti poslovanje. I tako smo zapravo tako su oni ušli, ovaj našli partnere i ušli na, na američki kontinent. Prije našeg ulaska. Kako Amerikanci danas gledaju na Hrvate kad je u pitanju biznis? Um, pa mislim da, ovako da, mislim da smo mi dosta pod utjecajem anglosaksonske kulture, zbog sve, reći, kulture, odnosno zbog svih filmova i svega ostalo što gledamo. Tako da, mislim da mi kao Hrvati nemamo toliki problem razumijevanja, reći, anglosaksonske kulture. Ono što, to sam baš nedavno na jednom podcastu priču, ono što da mislim da malo amerikanci smo čuli, nekako kod nas je to sve još uvijek dosta sporo. Znači oni su recimo u, u, u komunikaciji, u, u donošenju odluka, recimo ako se usporedimo s Hrvatima, vjerojatno oni su malo više na Warf spido, mi smo malo nešto ipak o, spori, ono java od nja prišu. A, međutim, ja bih rekao da se taj gap sve više i više zatvara, pogotovo što vidimo sve više i više hrvatske firme koje izvoze ili pružaju usluge na američkom tržištu, samim time se morate moći prilagoditi. Znači, amerikanci se neće vama prilagođavati, jer oni actually vas plaćaju, tako da i mislim da vi morate naučiti kako i na koji način se ponašati a, sa njima. Zanimljivo. E, šta bih rekao da je možda, ok, nemoguće reći samo jedno, ali idemo probati jednu od najvažnijih ili najboljih. Najbolja stvar koju amerikanci rade kada je u pitanju vođenje biznisa, a da bi bilo super da i više radimo mi na Valkanu. Pa mislim da ne, ne je ne, nemoguće usporediti jednostavno ta dva tržišta. Ne? Znači oni na jednom kvadratnom kilometru imaju novaca, talenta i znanja koliko mi nemamo u cijeloj Hrvatskoj. Znači, to je jednostavno, imate melting pot ljudi, najpametnijih ljudi a, sa, ja bih rekao, neograničenim džepovima, ako imate dobru ideju, i još tome znači imaju mogućnost dovesti druge ljude, druge stručnjake koji vam mogu pomoći u ekspanziji biznisa. Tako da, a, ako moramo sporediti Hrvatsku Ameriku, to će biti vrlo, vrlo, <laughs> to vrlo, vrlo, vrlo zahtjevno i vrlo teško. Tako da ne bi se uopće ni probao ovaj, tako nešto raditi. Najlakše je lakše uspjeti u Americi u Hrvatskoj? Pa mislim da vam treba different set of skills, odnosno drukči drug, tipovi ovaj stvari. Mislim da a, firme koje, koje, koje uspiju ovdje i onda nešto napravi u Americi, mislim da je to stvarno, da to je stvarno ono, um, remarkable accomplishment. Znači, to je nešto što, što ćemo zapravo, to je stvarno divljenja. Ne? S druge strane, rekao bi, američkim firmama koji imaju ono, a, pristup svim ovim stvarima što sam ranije govorio, njima je normalno da, da jedan put kad pokore američko tržište, oni krenu dalje. Ne? Zdru, ono što je isto zanimljivo, recimo što smo naučili kod amerikanaca da su jako US-centric, drugim riječima. Znači, to, Ameriko, ta, ta, to tržište je toliko veliko i toliko potentno da oni u naravi ne, ne trebaju ostatak, ajmo reći, ostatak svijeta. Ne? Znači, oni ako pokriju to tržište, to su već firme koje su onako malti uh, u samoj vrijednosti ne ovih dana se dosta priča o tome da je muzej iluzija spreman za prodaju spreman mm. nije u procesu prodaje da. ali evo da tebe pitam direktno je li to istina i u kojoj ste fazi trenutno kad je reč muzej iluzija pa možda da, da vam dam malo background iza, ovaj, s obzirom da je to bile je neka i objava u novinama, odnosno bilo je objava na Bloombergu, pa, pa dosta je došlo pitanja do nas. Znači, čisto da shvatite da e, ljudi koji rade u Inveri nekom prethodnom životu su radili spajanje akvizicije. Znači, većina nas ima bila u doticaju i radile pr procese. Ne? U tim svim procesima smo jako puno toga naučili. Primjerice, je jedna od stvari koje smo naučili da firmu je potrebno jako dobro pripremiti prije nego što uopće uđete u, u proces prode. I ono što mi zapravo radimo od prvog dana, mislim da mi smo kupili firmu u 7. mjesecu 2021. godine, mislim da smo prvi put bili u New Yorku i razgovarali sa investicijskim bankarima o tome šta sve trebamo napraviti da bi ova firma bila prodavljiva i kako i na koji način možemo izvući, odnosno ekstrahirati najveću vrijednost na kraju. Znači svega četiri mjeseca nakon što smo investirali u firmi. Ne? Tako da uh, možda korek korak još odem dalje. Znači, mi samo kad krenemo razmatrati neku firmu za koju smatramo da je interesantna, ovo je prvo pitanje kom ćemo to prodati. Jer u konačnici mi smo znači, fond, oni ima ograničeno vrijeme držanja, imamo reći, investicije, koje najčešće je oko pet godina. Možemo držati duge, duže i u tom periodu zapravo mi moramo kupiti firmu, unaprijediti firmu i onda je naravno probati prodati za neke veće novce. Je tako? tako da ja bih rekao kod nas i filozofiju univeri da mi gledamo na exit od prvog dana. I mislim to pokazuje ova sad priča ili anegdota koja sam rekao sa Njurkom. Ne? Uh, ono što mi jesmo napravili definitivno sa Muzejom Iluzija, mi smo zabrali znači, investicijskog bankara koji će nas zastupati u procesu prodaje. Uh, I jesmo započeli znači, sa svim pripremnim radnjama koje morate napraviti da bi jedna takva firma mogla uopće izaći na tržište. Ne? I to, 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 to se sada radi, ne? Ali, ono što gledamo, znači, je naravno je jako bitno što je nama bitno kao investitoru, a naravno da ostvarimo što bolje povrat, ali isto tako da vidimo znači gdje taj novi kupac i šta želi raditi sa, sa muzeom. Ono što mi vidimo kao sadašnji vlasnik, je da firma ima strahovito još velik potencijal rasta i u Americi i u zapadnoj Europi, a ono što vidimo kao neki totalno novi engel za, za, jedan totalno novi muzej iluzija je, je daleki istok, odnosno Kina i sve, sve zemlje dalekog istoka, gdje vidimo zapravo još, još, ovako mogućnost da se muzeji, ako ne u od danas, vjerojatno možda čak i malo sam rekao, trostruči ili četvrostruči sa, sa, sa uh, pametnom uh, implementacijom te strategije evo to su recimo neki kriteriji koje ćemo gledati onda kada, kada budemo ili kad jedanput se odlučimo ući u proces i kada ćemo početi razgovarati sa strateškim investitorima sjajno mislim mi nije čudan tvoj odgovor i normalno da kad se pojavi takva vijest u medijima da, da bude svakakvih reakcija s druge strane u, u ovih nekoliko godina moje karijere u poslovnim medijima kad se dogode situacije da se počne špekulirati o tome da određeni private equity fondovi koji tu operiraju, kupuju malo prodajne lance, ajmo reći, i onda bude insinuacija svako toliko da ili imaju exit ili planiraju izaći na burzu, bude zapravo dosta, s njihove strane zna biti jako čudno prihvaćeno, jer se Puno priča stvara o samom proizvodu, o tome kako zapravo te firme posluju. S druge strane, ja mislim da vi, ma kakva god da vijest bila ok, prodaju, ne prodaju, planiraju, prodaju, stvaraju strategiju, ne može vam ništa toliko naškoditi. Jer evo šta si i sam rekao, toliko još potencijala yes. ispred muzeja iluzija da, da smatram da više-manje svaka kompanija i svaki investitor koji planira nešto. Vrlo jasno vidiš šta se zapravo događa iza kulisa, a to je puno rada i, i jedan, jedan jako lijepi eksponencijalni rast. Evo suglasan, jako si lijepo to sročio tako da suglasna sa svime što si rekao. <laughs> to je to. Um, gdje je krenuo dalja, da bude jednako zanimljivo. Na koji način kao fond birate najbolje investicije za vas? Kako je tu proces? Uh, da, pa mislim da, uh, prvo stvar što sam rekao već, znači volimo dobar proizvod i volimo da je skalabilan. Po mogućnosti da je u b 2 jer, jer mogu kasnije malo detaljnije zapravo reći zašto nam je to interesantno, jer u naravi, vi ako pogledate recimo naš postojeći portfelj, rekli ste da to su četiri neke investicije, peta je sad u pripremi, znači to su zapravo rekli, će, reći ćete pa dobro, vi sa radite, ne znam, prodajete ulaznice, prodajete, ne znam, auto osiguranje ili telekom usluge, prodajete montažne kuće i prodajete karte za, odnosno ulaznice za, za muzeje, ne. A, u naravi, čovjek bi rekao, na prvi pogled, znači u potpuno se različiti biznisi, S druge strane, znači njima zajednički nazivnik da su to sve b biznisi. Što znači da znanja i kompetencije i ekosustav koji smo stvorili, primjerice za muzeje Luzija, Marles i Kompare, mi zapravo možemo jako, jako lako diplojati na entriju. Ne? A šta to znači? To znači da ako nam treba čovjek za AI, ako nam treba čovjek za big data, by to su sve, to sve firme digital, ne? A za sales, za marketing, ne? znači to su sve funkcionalne ekspertize koji su vam potrebni u biti biznis. S početka razgovora rekli smo, znači, marketing igra ključnu ulogu, digital, kako i na koji način to raditi, kako raditi kreativu, itd., da Znači, ljude koji koristimo na muzeju iluzija možemo koristiti across, across, the board. Ne? Tako da to nas je pokazalo kao nešto jako dobro. Ne? Znači, to je, to je prvi dio odgovora na pitanje. Drugi dio odgovora na pitanje bi bio uz dobar proizvod koji je skalabilan, tražimo zapravo talent. Talent je zapravo ključ cijele priče. Ne? Kao što sam rekao, svi ovi ljudi koji rade u našim portfolio firmama, to su firme koje iznimno brzo rastu. to, je, to je, s jedne strane, ja bih rekao, jako... Svako, svako mi je drago raditi u firmi koja brzo raste, ali s druge strane jako, jako puno stavlja pritiska na, na management, odnosno na leadership tih firmi. Ne? Tako da ono što mi radimo prvi dan kad čim vidimo da nam je firma interesantna, krećemo razgovarati sa founderima ili direktorima kako i na koji način trebamo komplementirati management, kako naći, odnosno dobiti ekses tom talentu i kako zapravo a, omogućiti da firma može ostvariti takav rast, ne znam, 3x, 5x a, ili 10x u slučaju muzeja. Tako da to je, ja bih rekao, to su dvije glavne stvari na koje smo fokusirani i ono što je bitno za naglasiti, znači mi smo, premda smo fond koji je sad četiri godine egzistira, sad neki ljudi već polako počinju znati za nas, pa je nešto malo lakše sa samim tim talentima. Međutim, mi smo tu na tržištu sa najvećima znači od rimca, infobipa svi znači se borimo zapravo za, za, za isti, za isti kadar. Na tragu toga baš što se rekao da je talent, koliko je talent bitan i u biti koliko je dinamika da u trenutku kad vi dolazite tvrtka jako brzo kreće rasti znači da uvijek na jedan način vlada to startupovsko okruženje u, u tom nekakvom početnom periodu zapravo startupovi prikupljaju jako puno kapitala i tvrtka se stvarno kreće razvijati u pravom smjeru sad kažu da kako idu godine da se i vlasnici i osnivači izvršni direktori znaju uljuljat i ponašat kao da su velika kompanija i da je to veliki problem neki dan sam baš na LinkedInu, čitao zgodan post vlasnika jedne od najvećih krat pivovara u, u svijetu i napisuje je sjajan kaže, imam ono, dan, danas, danas ima prekrasan, ogromni ured u velikoj korporativnoj zgradi, ali tamo i dalje stoji narančasta stolica koju je imao prije pa, ajmo reći 15 godina kada je firma pokrenuta. On je rekao, to sta, ta stolica nije najbolja, koštala je otprilike 10 funti, svaki put me bole leđa kad na njoj sjedim, ali volim imat kao simbol toga da znam od kud sam došao i da svaki put kad sjedim na tu stolicu sjetim se da i dan danas mora, u, u firmi mora vladati isto okruženje. Koji je tvoj pogled na to? Znači firma posluje savršeno iz godine u godine rastu, dosegnu jedan dio i onda kao da postaju dosadna korporacija. Pa, ja, mislim, jako, jako dobro pitanje. I nema, nema zapravo jedinstvenog odgovora. Mislim da svaka firma je u drugčoj fazi kada recimo, mi investiramo. Pa možemo reći da nekad od nas vlasnici traže da da prilikom znači, našeg ulazka oni u potpunosti izađu iz operative. Ne? Nekad vlasnici kažu ne, mi želimo dalje drajvat taj biznis dalje, možda samo sa nekom komplementacijom dodatnog menadžmenta i želimo to odnosi od firmu na, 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 novi nivo. Ne? Nekad su ljudi, ljudi kažu da su spremni odraditi još ne znam sljedeći chapter, tipa još sljedeći godinu, godinu i pol dana, dok se ne nađe za njih zamjena. Tako da u naravi vrlo teško mi odgovoriti na pitanje da li je firma uljuljena ili ne, jer to zapravo se proizla, proizlazi iz neke intriznične motivacije vlasnika, odnosno lider, leadershipa te firme. I teško je zapravo odgovoriti na pitanje šta je uljuljano. Vi imate firme koje rastu 30, 40, 50% godišnje, za koji bi, naravno, rekli pa to je fenomenalno. Ne? A Naravno da je, a, s druge strane, kada, mislim, imamo, imamo recimo, primjera a, naš, na, na našim portfolio kompanijama, zapravo da kad te ljude komplementirate ili zamijenite, srednjoročno i dugoročno, da te firme mogu rasti još još puno, puno, puno više. Ne? Tako da, a, vrlo je, kažem, vrlo je teško sveobuhvatno odgovoriti na, na ovo pitanje. Ali kažem, živimo ga svaki dan i nekako pokušavamo kroz razgovor sa direktorima, founderima, vlasnicima, leadershipom doći do, do tih odgovora. Da da shvatimo da nije sada firma i šta je potrebno napraviti da bi mogli firmu odnesti na, na, na sljedeći nivo a pritom ne ulazeći znači u ove kako bi rekao dio priče ne znam da li se čovjek u ljulju nije u ljulju, to je mislim sasvim kako bi rekao sasvim normalno a, svaki čovjek je drugačiji svašta se po putu tom dok, dok je doveo firmu uopće to, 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 to stadi a, se dogodilo tako da a, pitanje pitanje zapravo samo da li možemo mi na kraju s njime znači zajednički jezik da tu strategiju koju smo zajedno definirali i ostvarimo evo to je to je to koji su trenutni izazovi s kojima se so, pravi Tekviti industrija suočava u jugoistočnoj Europi i kako se vaša strategija protivi tom trendu? Um, pa ja bih rekao da nama je naj, na, najveći, naj, najveći fokus zapravo stavljamo na talent, odnosno na akviziranje talenta i. i da probamo zapravo se pokazati na tržištu kao poslodavac koji stvarno da traži jako puno od svojih ljudi, ali s druge strane je spreman dati i dati puno toga za uzrat. Tako da mi smo krenuli sa stvarima koje bi rekao polako postaju ovaj, komoditet odnosno postaju normala a to je da svi ljudi znači imaju dobru i dobru, odnosno dobru, kompetitivnu plaću da imaju dobar bonus i da u konačnici imaju udjele u firmi ne znači naš leadership ima udjele u firmi koji se definiraju znači prilikom samog ulaska u, u transakciju ne? na taj način zapravo ste vi motivirali čovjeka kratkoročno srednjoročno i dugoročno međutim kažem to nije nažalost dovoljno to je nešto što možda je bilo pri pet ili recimo ne znam sedam godina to je bilo neki novitet ne međutim danas mi vidimo zapravo da sve više više firmi a, to radi ne? tako da ono što pokušavamo, pokušavamo napraviti je da probamo se pozicionirati kroz a, razumijevanje organizacije, organizacijskog dizajna, organizacijske kulture firme i da zapravo pokažemo, da involviramo što više ljudi recimo u samu strategiju firme i na taj način zapravo dobijemo ono i najmanje kotačiće koje znaju da zajedno ako lijepo vrtimo možemo stvariti tu strategiju. I rekao bih da to je apsolutni fokus našeg fonda i gdje najviše, najviše, energije i vremena trošimo bilo mi kao, bilo mi u Inveri, ali ja bih rekao i leadership svih naših firmi. Kad govorimo o svim, svim vašim firmama, firmama u portfelju, čini mi se da je najbolja strategija za rast, rast kroz akvizicije. To je jedna, tako je. To je jedna od, od strategija rasta. Primjerice, mi smo s muzejom rasli organski od neki, nekih 0,8 milijuna eura EBITDA do 25. E, znači, to je, to je bilo sve organski. Ne? A, sada smo u zadnje vrijeme nešto počeli malo akvizirati i mislim da će biti nekih akvizicijica na, na, na pomalu. Uh, u, u, u narednom periodu, kod <coughs> uh, komparija isto recimo, uh, mi smo prvo mislim, udvostručili prihod pa smo tek onda počeli raditi neke mini, kako ih mi zovemo, mini akvizicije i ušli smo kroz akviziciju u novu vertikalu znači u kompariju smo radili prije auto i telekom usluge sad smo počeli raditi financijske usluge drugim riječima radimo stambene kredite i potrošačke kredite za, za, za građane u u hrvatskoj ne? tako da da znači uh, volimo, volimo i akvizirati nešto bilo da se radi o tome da želimo ući na novo tržište ili ako želimo ući znači savladati neko no, no, novo područje ili nov, novu uslugu ne? ili novi proizvod u slučaju recimo kompara ne? Uh, ili možda u slučaju Entrija, znači gdje želimo možda ući i proširiti, a, proširiti portfelj usluge koje nudimo. Znači da nismo samo koncertima, nekim eventima ali konferencijama, nekda možda malo uđemo u sport, malo više, malo više u kulturu, malo više u turističke atrakcije. Ne. Tako da je još jedna najava koja je neka mini polo ekskluziva za tebe. Ne. <laughs> <laughs> I za publiku, <povrko>, hvala <laughs> ti. Slaven, super. Da, i u biti od ovog razgovora, ovo sam vidio za kompare nedavno, nedavno na LinkedInu, a i često sam u kontaktu sa, sa, tvojim ekipom tamo. U biti postoje tehnološa. Vjerojatno je od početka. Jo se trebalo tako gledati, ali evo kak ide vrijeme sve više i više dolazi do izražaja da, da je kompare u biti jedna tehnološka kompanija tako je. I... s potencijalom puno širim od yes. toga di su krenuli. Yes. odnosno ja bih rekao da TechStack koji je napravio co-founder Comparea sada se pokazuje da je strahovito, znači fleksibilan, strahovito je skalabilan. Uh, I ono što je jako zanimljivo, da recimo i novi alati poput te što sad radimo u komparu jako puno, to, to, su, to, su, to su, nevjerojatne su, to zapravo stvari kako, na koji način možete dići produktivnost firme kroz ono, samo aplikaciju nekih već ono, suvremene jaja alata a da ne govorim i znači od toga da možete razgovarati s agentom koji je zapravo e, koji je zapravo robot i tako dalje to su neke stvari koje postoje a, Ali ja bih rekao da, da da primarno i razlog naše investicije u kompare je bio zapravo stack tech -tech koji, koji su oni razvili jer to što oni imaju je znači da omogućuju ljudima koji rade u call centru koji inače recimo moraju nazvati sto ljudi da bi sklopili jedan do tri ugovora a u kompareu mi sklapamo svaki treći ili svaki drugi ugovor što je zapravo što je zapravo puno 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 uh, ja bih rekao više za dugoročno zapravo za lakše zadržavati motivaciju ljudi koji rade u call centru. Hajmo probati jedan role play. Ja sam vlasnik uh, ticketing platforme. Uh, ti si partner u mogu i Sonja biti. Uh, ti si partner u nekom, pravi equity fondu nekom tamo. Uh, sad ste vi nas preuzeli, šta je najvažnije nakon toga? Pa, uh, recimo, jedna od isto noviteta koju smo radili, mi u due diligence već zapravo identificiramo sve te stvari koje sad pitao. Znači, ne, znači ne, nije to jedna stvar. To može biti, ne znam, do 12 streamova. Ne znam, može izaći due diligence da bi se trebalo neke stvari poboljšati. Ne? Bilo se radi o financijama, o prodaju, marketingu, itd., big data, ai -u digitalu itd. Ne? Ovaj, I zapravo ljudi koji su radili taj due diligence, mi zapravo njih koristimo kao dio našeg sustava. Mi njih zapravo koristimo i kad kupimo firmu, da oni zapravo krenu, krenu raditi u konkretnom primjeru s tobom Bero, ovaj, da, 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 vidimo znači, kako i na koji način što brže možemo provesti neke, promjene. Znači, ne znam, konkretno financije, konkretno prodaja, a konkretno, ne znam, big data, kako koristiti zapravo sve informacije koje firma već raspolaže, da zapravo pružimo dodatno neki benefit našem customeru ili našim promotorima konkretno. Ne? Zato to su sve stvari koje smo mi napravili već u due diligence -e. ti ljudi su prvi dan kad smo mi kupili firmu počeli raditi zajedno s nama i sa Berom, s tobom, u firmi. E, I sada u biti njihov, njihov zadatak, naravno oni nisu tu vječno, njihov zadatak je da onda kad se upoznaju s firmom, kad vide koji su potencijali firme, kad verificiraju još neke druge stvari iz due diligence -a, nađu nove ljude, odnosno zaposle novi talent i samim time da onda uđemo u fazu gdje oni onboardaju te ljude, jer naravno tada je puno bolje razumiju kulturu firme, šta firma točno treba, mogu napisati puno bolji TOR, jel tako. I sam onboarding je onda puno jednostavniji i lakši. Ne? Tako da vjerujemo da sa, sa tim načinom kako radimo due diligence, kako diplojamo ljude našeg znači, eko znači, sustava u firme, smo zapravo drastično ubrzali a, cijelu priču šta dalje. Znači, mi zapravo šta dalje već znamo na potpisivanju ugovora, a puno, puno prije toga smo već s tobom Bero sjeli i dogovorili šta ćemo raditi. Ne? To je, to je odgovor na, na malo role, ovaj, pa, pa smo došli do, do, do toga. Dobro je ispalo na kraju. E, evo, nažalost, i dalje smo short format podcast. Sve više mi je to. To više lajka. Kad... Više, to više lajka. Tko budu... <laughs> kogu gleda duže to? Da, da. A pogled nikad ne znaš. Ali evo za kraj možda, što možemo očekivati od Invera u budućnosti? Jel imaš nešto za podijeliti? Da je sočno? Uh, pa, sočno. Pa ovako, mislim, mislim da... da, da što možete od nas očekivati. Pa ja bih rekao da ćemo nastaviti raditi ono same old, same old. Provaćemo ćemo firme iz naše regije širiti bilo paneuropski ili po mogućnosti zapravo globalno. To je, to je, to je nekako naša ideja, ono, ideja vodilja ili zvijezda vodilja. To ljudi u firmi strašno vole raditi, strašno je izazovno, strašno i dinamično ali to je nešto što mislimo da da apsolutno ima, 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 smisla i mislim da u kontekstu zabave je jedna stvar, ali u kontekstu isto povrata koje možemo dati našim investitorima, vjerujemo da, to, da je to isprava strategija. A što sljedeće, mislim da evo do kraja godine ćemo do kraja godine ćemo napraviti još nekih, napravit ćemo još jednu platform, platform investment, znači novu investiciju, A, bit će jedna slatka poslastica, A, to je sve što za sad mogu reći. A vjerojatno radimo na još dvije ili tri nove a, isto investicije koje će vjerojatno ići iz drugog fonda. Znači, to neće ići iz a, ovog sada fonda. Jer polako već razmišljamo i o skupljanju, prikupljanju sredstava za novi fond. A, I to vam je, to vam je u kratko, u kratko je to to. Znači, more of the same, raditi, ne, pokuša, pokušati naći dobre proizvode iz, a, iz regije koje možemo skalirati globalno. Slavene, hvala ti puno što si nam došao u goste. Hvala tebi, Roko. Drage dame i gospodo, bila je ovo još jedna epizoda Liderova podcasta. Kao što već dobro znate, svaka nova izlazi svaki novi ponedjeljak, a vi se svakako pretplatite na naš kanal i uživajte u svom sadržaju koji vam se nudi iz dana u dan. Pozdrav!